zapali svijeću na prozoru i reci molitvu. Slavuj u tihoj noći, doći će nam, da bismo uspjeli. Zatvori oči suzama natopljene i neka se plamen u njima ugasi. Zaborav tražiš, draga, ali nalaziš bol. Sunce ljubi more, iako zalazak još nije došao. Poljubi me, svuci me svojim usnama, nauči me letjeti, dostići svoje visine. Dolaziš s južnim vjetrom, u lišću razbacanom, kao ton melankolije proljetnog cvrčka, udahnuti nove bajke za život vječni. Poljubi me za posljednje iskre života, što se davi u pijesku od katrana i morske pjene. Poljubi me i zagrli me ponovo. Obećajem da ću te čuvati kao sakrament svet. Još me plaši ta smrtna gluhoća tišine, kao samrtni dah smrtno smirene duše, ili kao neka nepodnošljiva bol za voljenu osobu na samrtnoj postelji, posljednja rapsodija neusklađenog tona. Poljubi me, jer truje me nešto, guši me. Osjećam nepoznati proroci, nešto su mi otkrili. Draga moja, Eli, sad odlazim s bremenom utopljenika u katranu, u ruševinama.